Ne, nije se SDP dosta bavio vašim pitanjem i na taj način investirali kada ste imali vladu, doduše da ste vi bili u toj vladi, ali zašto baš sada? Je li tu motor cijela akcija isključiti? Ako govorimo, ako govorimo o odnosu prema Bosni i Hercegovini, ja ne znam da je bio neki drugi Zoran Milanović na čelu vlade Republike Hrvatske prije 8 godina kada je trebalo otići u Mostar i smiriti stanje nakon prosvjeda i nereda koji su se tamo dogodili i određenih napada na određene prostorije u tom gradu. Ja mislim da je to bio ovaj Zoran Milanović koji je tada otišao i koji je prije 8 godina vodio brigu o onome što se događa u susjednoj državi. Međutim, danas postoje dvije institucije, dva tijela koja su po našem Ustavu zadužena za vanjsku politiku. Jedna je Vlada Republike Hrvatske, druga je predsjednik Republike Hrvatske. Naravno da predsjednik Republike Hrvatske i Vlada Republike Hrvatske u toj situaciji imaju daleko veću inicijativu nego bilo koje druge oporbene ili neparlamentarne stranke. Naravno. Predsjednik Republike Hrvatske krenuo je sa jednom inicijativom. Mi u ovom trenutku želimo vidjeti hoće li ta inicijativa dati kakve rezultate. I na temelju toga donijet ćemo odluku hoćemo li je u konačnici podržati ili nećemo. Ne samo na temelju toga, ali i to je apsolutno vrijedno uzeti u obzir. Dobro, kad ovo sad navodite, ako se ne varam SDP dok je premijer bio Milanović, odnosno vodio stranku, nije ni izlazio na izbore u dijaspori, ne? Smatrajući da to ne treba, pa se smanjivo broj zastupnika iz dijaspori. Nije li djelovalo baš da se to tako ide u smjeru i pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini? Vi sada radite jednu veliku grešku koju primjerice kontinuirano čini HDZ. Pitanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i pitanje sastava Hrvatskog sabora su dva odvojena pitanja. Ja čvrsto stojim na tome da bi na utjecaj tko sastavlja Hrvatski sabor, tko odlučuje na referendumima koji se provode u Republici Hrvatskoj, tko bira predsjednika Republike Hrvatske, o tome bi trebali odlučivati ljudi koji žive u Republici Hrvatskoj. Žive u Republici Hrvatskoj. Međutim, to ne znači, dopustite da završim, no to ne znači da Hrvatska ne treba na ovaj ili onaj način voditi računa o tome što se događa u Bosni i Hercegovini i ne samo u onim situacijama koje se odnose na pripadnike hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Uostalom, ustavna obveza je da brinemo o pripadnicima hrvatskog naroda koji žive izvan granica Republike Hrvatske. A ja čvrsto vjerujem i taj dio SDP-ovog stava nije se promijenio i dok sam ja predsjednik neću zagovarati da se promijeni, da na politička tijela koja se biraju u Republici Hrvatskoj utjecaj treba imati isključivo i jedino oni koji žive u Republici Hrvatskoj. I to je pitanje koje se tiče sastava Hrvatskog sabora. Ali to ne znači da trebamo zatvoriti oči i to ne znači da se ne trebamo brinuti o onome što se u nama susjednoj Bosni i Hercegovini događa. Danas su tamo raspisani izbori. Malo je ljudi u ovoj zemlji koji misle da je izborni zakon pravi. Naravno da svi ne misle isto o tome kako bi taj izborni zakon trebao izgledati. Mnogi smatraju da bi trebao puno više počivati na konstitutivnim narodima. Ima onih koji smatraju da bi Bosna i Hercegovina trebala krenuti putem građanske države i uopće nacionalna pripadnost ne bi trebala biti vezana uz pravo na izbor. Uostalom, imamo i presudu u slučaju Sejdić i Finci. Ali činjenica je da bez obzira na to koji će model Bosna i Hercegovina odabrati, ovaj koji sada postoji generira tenzije. Ogromne tenzije. One nekima odgovaraju. I dok god se te tenzije ne riješe, etnobiznismeni u Bosni i Hercegovini će od toga profitirati. I to je činjenica. I ja bih volio da se to riješi. A to se u ovom trenutku je potpuno jasno ne može riješiti bez suradnje međunarodne zajednice. Europske unije, ali još više od toga Sjedinjenih Američkih Država. Gospodine Grbin,